Poštovane gledateljice, dragi gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u emisiju Međimurski sport, emisiju koja se bavi aktivnostima Zajednice, športskih udruga i saveza Međimurske županije u jednoj godini. U ovoj našoj emisiji više ćemo se pozabaviti onome što je naša krovna županijska sportska organizacija napravila tijekom ljeta. Zajedno sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, naša županijska ali i gradska zajednica bile su domaćin nacionalnog obilježavanja Međunarodnog dana obitelji. Podršku cijelom projektu daje i Županijski zavod za javno zdravstvo. Meni je veliko zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti ispred Zavoda za javno zdravstvo i na ovom današnjem okupljanju posvećenom Svjetskom danu obitelji. Jedna od najprepoznatljivijih aktivnosti Zajednice, športskih udruga i saveza Međimurske županije je Olimpijski festival dječjih vrtića. U 2024. godini taj festival održan je po 20. put, organizatore je pomazilo i dobro vrijeme, a rezultat toga je bio nikad veći broj prijavljenih dječjih vrtića i nikad veći broj djece sudionika.
i veselimo se svi današnjem natjecanju, veselimo se prvim medaljama, veselimo se mi, odrasli, mi sportski djelatnici, da smo danas se okupili tu, da upravo te naše klince, vašu djecu i našu, usmjerimo u sport. Krajem lipnja svake godine obilježava se kao spomen na osnivanje Međunarodnog olimpijskog odbora, odnosno pokretanje modernih olimpijskih igara, jedan poseban dan, Međunarodni olimpijski dan. Uz podršku Hrvatskog olimpijskog odbora, Međimurska županija taj dan je proslavila na poseban način.
Bilo je sve što smo pripremili za ovu drugu emisiju Međimurski sport u 2024. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro kroz nekoliko mjeseci.